Dobar vam dan, poštovani gledatelji. U sljedećih 30 minuta vidjet ćemo sučeljavanje dva kandidata za gradonačelnika Nove Gradiške. U drugi krug, prema izbornim rezultatima iz prvog kruga, ušli su gospodin Željko Bigović. Evo idemo prema abecednom redu. Gospodin Željko Bigović, kandidat HDZ-a i HSLS-a. Dobar vam dan. Dobar dan vama, vašim gledateljima, a naročito dobar dan gledateljicima i gledateljima Nove Gradiške. I gospodin Vinko Grgić, kandidat SDP-a, i vama želim dobar dan. Također, dobar dan i vama i vašim gledateljima i mojim novogradišćanima. I mojim novogradišćanima. Za početak ćemo malo se zagrijati pa zamoliti evo tako i abecednim redom da prokomentirate izbore i rezultate iz prvoga kruga. Gospodine Bigović, kako ste zadovoljni? Pa zadovoljan sam rezultatima iz prvog kruga s obzirom da je bilo 5 kandidata. Od toga, da tako kažemo, 4 na desnoj opciji, a gospodin Vinko Grgić je kandidat SDP-a na ljevici. Gospodin Vinko Grgić iz prvog kruga ima 372 glasa više, a na desnici je ostalo 1773 glasa, što očekujem da u drugom krugu, s obzirom na orijentaciju i programska usmjerenja, mislim da će pripasti Hrvatskoj demokratskoj zajednici i meni kao kandidatu. Gospodine Grgić, kako ste vi zadovoljni? Mi smo naravno zadovoljni. Krećemo sa prve pozicije u pole position u drugi krug izbora. Što se tiče toga, naravno, nije velika razlika, ali osjetna je. Ne možemo govoriti. Ok, s druge strane bile su desne stranke, a sa naše strane je sa ljevice ili sa srednjeg dijela, samo sam ja tu bio. Međutim, to je dobar zalog za drugi krug. Ništa više. Evo, možda za početak još malo da kažemo nekoliko rečenica o vama. Evo, gospodine Bigović, vi ste prvi, kako rekoh, idemo nekim abecednim redom. Vi, dakle, trajete u politici već neko vrijeme, obnašali ste i visoke županijske funkcije, pa ovo je nešto novo? Pa naravno, nešto je novo, ali evo, sami ste kazali, u politici sam od samog početka. Jedan sam od utemeljitelja i osnivača Hrvatske demokratske zajednice na novogradiškom području. Bio sam član gradskog vijeća, bio sam član gradskog poglavarstva, jedno vrijeme i zamjenik gradonačelnika za gospodarstvo. Bio sam i prvi predsjednik Županijske skupštine Brodsko-posavske županije. Dugo u politici, ali od politike nikad nisam živio, nikad u politici nisam primio plaću. Svih 26 godina svog radnog staža sam proveo u neposrednom gospodarstvu. Od toga, eto, 20 zadnjih godina na mjesto rukovoditelja, tvrtki koji su zapošljavale preko 100 zaposlenih, tvrtki koje su imale milijunske godišnje budžete. Zadnjih 10 godina imam vlastitu tvrtku i to je to. Orijentacija mi je gospodarstvo i na temelju toga sam se i kandidirao za gradonačelnika grada Nove Gradiške. Nešto samo jedno potpitanje, pa ćemo odmah vama dati, gospodine Grgiću, priliku. Radili ste dakle u gospodarstvu, pa zašto ste se onda odlučili vratiti u politiku? Zašto sam se odlučio vratiti u politiku? Hrvatska demokratska zajednica mora preuzeti odgovornost za naš grad Novu Gradišku. Protekle 4 godine obnašanja vlasti u gradu Nove Gradiški bio je SDP i gospodin Josip Vuković. Upravljanje tim gradom je bilo nezakonito, netransparentno. Koristile su se sredstva proračuna za otvaranje tvrtki gdje su se izmjerivali gubici na godišnjoj razini od 4,5 do 5 milijuna kuna. Pa između ostalog sredstva gradskog proračuna su se i preljevale na proračune privatnih tvrtki. To je situacija koja je u gradu Nove Gradiške nedopustiva. Iz tog razloga sam se osjetio pozvanim da u ime Hrvatske demokratske zajednice uvedemo red i transparentnost trošenja gradskih sredstava koji su platili naši građani i tvrtke s područja našega grada. Evo, gospodine Grgić, nekoliko rečenica o vama, pa ćemo dati priliku da ako želite i replicirati gospodinu Bigoviću. Dakle, vi ste poznati novogradišćanin, arhitekta. Nekoliko rečenica još o vama. Pa evo, to što ste rekli, kao što je gospodin Bigović rekao da je dugovječan u politici, ja sam potpuno novi. Znači, ja sam se politički aktivirao prije 1,5 godinu. To je to. Oko sebe sam okupio jednu mladu ekipu koja je većinom bila apolitična. Ljudi koji su se dokazali svojim radom, koji su vodili mnoge stvari, mnoge firme i tako dalje, ustanove. I mi smo iz jednog revolta, jednog bunta, ne bunta, već jedne nastavka, jedne dobre politike, jedne korektne politike, da ubacimo višu brzinu i da napravimo nešto za ovaj grad puno više. Evo. To je to. Imamo volju, imamo želju. To je osnovno.
Evo, gospodin Bigović je otvorio jedno možda i bolno pitanje SDP-u. Želite li odgovoriti na ovo što je on rekao? Želim odgovoriti, ali mislim da ovih pola sata neće biti dovoljno da ja apliciram ono što se događa u zadnje 4 godine, uz dužno poštovanje. Ako krenemo od bilo čega, ako samo uzmemo jedan primjer, znači samo jedan primjer, javno poduzeće Slavča, koje je u doba prije nas je bilo nevjerojatno zaduženo poduzeće, preko 20 milijuna, odnosno 16 milijuna je bilo kratkoročnih obaveza. Od toga 7 milijuna kuna dobavljača koji je dospjeli dug bio i puno drugih stvari. Mi smo to poduzeće izveli na zelenu granu. Ono je u predstečajnoj nagodbi u ovoj fazi i mislim da će u sljedećih mjesec dana, mislim da je 26. konačan čin da će danas Slavča neće imati gubitaka i da će sve ostati, bit će jedna pozitivna, vrlo pozitivna firma kao što već sad je. Tu postoje brojčani podaci koje, mislim, nije potrebno sad iznositi, ali oni stoje i oni će biti na raspolaganju našim građanima. To je to. Evo, onda možda i pitanje kao i gospodinu Bigoviću, zašto ste se baš odlučili upustiti u utrku za gradonačelnika? Rekli ste i sami, novi ste u politici. Evo, dodati toj političkoj, ajmo reći, usmjerenju, jednoj želji za postizanje bolje budućnosti, jedan novi štih, jedne nove mlade ljude koji će dodati, ubaciti u novi gaz, odnosno napraviti puno toga, jer imamo iza sebe iskustva. Vodili smo velike projekte, ogromne projekte i sad mi se ne želimo dokazati u politici, mi smo se već dokazali u gospodarstvu. Idemo to prenijeti na politiku, idemo prenijeti na grad. Ne na politiku, na grad i na građana. I to je osnovna stvar. Evo, zavodit ću jedno pitanje. Aha, evo, možete gospodin Bigović, naravno, recite. Malo bi se tu osvrnuo i replicirao na jedan način. Na vjerodostojnost kandidata i kolege koje iznosi i kandidat za gradonačelnika Vinko Grgić i njegovi zamjenici gospodin Franjo Kikić i doktor Igor Mokritski su ljudi koji u gospodarstvu do sada, u neposrednom gospodarstvu nisu sudjelovali, gotovo bi rekao, ni dana. Doktor Igor Mokritski je vjerojatno odličan internista, sve 5. Gospodin Franjo Kikić je čovjek viša upravna, nije u gospodarstvu proveo niti jednog dana. A evo i gospodin Vinko Grgić je imao privatnu tvrtku sa jednim zaposlenim, to je nešto drugo nego voditi sustav, voditi ekipu, upravljati sredstvima proračuna grada. Tu, evo, smatram to nevjerodostojnim što se iznosi, jer kako netko će se najprije učiti raditi taj posao, mislim da za to naš grad nema vremena. Drugo, tvrtka Slavča, mi se vraćamo sad 4 godine unazad, ove podaci ovdje su vrlo diskutabilni, mogli se o njima raspravljati. Ono što je trenutna situacija u tvrtki Slavče, da je prijavljena predstečajna nagodba, da je ta nagodba u visini od 46 milijuna kuna i da je većinom zbog politike gradonačelnika i gradske uprave tvrtka Slavča dovedena u ovu situaciju. Ja se nadam, želim da u predstečajnoj nagodbi završi onako kako je napravljen plan i da onda tvrtku Slavča izvedemo na, tako bi rekao, na prave vode, da je podijelimo u 2 poduzeća, jedan koji bi se bavio komunalnom djelatnošću, a jedan drugi dio po zakonu o vodama i što moramo napraviti da se bavi vodoopskrbom i odvodnjom. I na taj način bi tvrtku Slavča stabilizirala. Ali ima i druge bolne točke u gradu Novog Gradiški, gospodarstva, a to je prije svega Dinka. Evo, to ćemo dalje, ali evo, s obzirom da je gospodin Grgić imenom pozvan. A imenom sam pozvan i prezimenom. U redu, odmah da demantiram. Znači, moja tvrtka, ja imam 16 godina svoju tvrtku. Znači, 16 godina sam u realnom sektoru. U ovom trenutku imam 7 zaposlenih. Znači, moja tvrtka je arhitektonski projekt koji vodi ne samo arhitekturu, već i niz drugih projekata. Ja imam kooperanata niz novogradiških tvrtki koje zapošljavam upravo preko tog načina. Ako već spominjem, gospodin Bigović, koliko sam vidio, ima jednog zaposlenog u svojoj firmi uz sebe i to je firma registrirana ne u Novogradiškoj, već u Bačendolu u područjima od posebne državne skrbi. To je dosta. Što se tiče vođenja projekata, oprostite, ja ću navesti samo jedan. Radite u Brodu, živjeli ste u Brodu i živite i dalje. Projekt Koloseuma, projekt vrijedan 50 milijuna eura je projekt gdje sam ja glavni projektant, gdje vodim taj projekt i to je dovoljno. O čemu pričamo? Evo, idemo dakle na konkretne stvari. Ali moram se vratiti na ovo. Dobro, evo, gospodin Bigović, još vratiti se još jednom, pa idemo... Moram se naravno vratiti nešto što je vrlo egzaktno pokazateljima. Tvrtka Entazis je prijavljena u gradu Zagrebu. Do 2010. godine imala je jednog jedinog zaposlenog, gospodina Vinka Grgića.
Neto isplaćena plaća je 4,5 tisuće kuna. Dobit i realizacija po godinama je vrlo mala. Evo, 2010. godina 447 tisuća kuna. Kad gospodin Vinko Grgić ulazi u SDP 2011. godine, to se penje na 2 milijuna i 900 tisuća kuna. I onda me zanima, s obzirom na realizaciju, na dobit ili slično, gospodin Vinko Grgić je rekao da je vrlo uspješan, da je u svom životu s malo godina stvorio dosta puno i svaka čast. Vila u kojoj živi 500-600 kvadrata sa bazenom, kuća za odmor na Strmcu, sve 5, stambeni blok u Zagrebu, u šumi Jelenovac. Pa me zanima recept kako uspije čovjek, to ništa nije u vlasništvu tvrtke, niti je tvrtkom sagrađeno. Kako uspije čovjek sa 4,5 tisuće kuna prehranjivati obitelj i sagraditi takvo privatno poslovno carstvo. Kad da recept Novogradišćanima, evo ja kolegu Vinka prvi zaokružim. Dobro, gospodine Grgić, možete još odgovoriti. Samo ću kratko, jer ja ne želim biti u ovoj emisiji gdje se govori o Vinku Grgiću, ja želim govoriti o gradu Novoj Gradiški. To je to. Što se tiče toga, 2010. godina je zaista bila katastrofalna. Najgora godina za nas gospodarstvenike, barem u građevini, odnosno u graditeljstvu. O tome šta reći? Moja firma je registrirana u Zagrebu. Sada sam prošle godine prešao u Novu Gradišku i zaposlili 4 nova mlada inženjera koji rade kod mene. Znači, sveukupno nas je 7 i radimo nove projekte. Radimo na tome. Neću ostalo govoriti o tome jer ne želim sudjelovati u priči o meni, već o nečem drugom. U redu, spustimo sada radi vjerodostojnosti. Spustimo lopte sada sa osobne razine na Novu Gradišku, koja je zaista u problemima, bremenita, ima svega, malo ljudi radi. Hajdemo govoriti malo o programima. Evo, gospodine Bigović, dakle, programi koji ste vi kao budući gradonačelnik, kako vas izaberu, pripremili da se Nova Gradiška makne sa tih nepopularnih dna. Pa naravno, mi smo napravili program koji je prezentiran i našim građanima. Program se nalazi u jednom ovako lijepom biltenu. Obuhvatili smo sva područja, za sva područja smo ekipirali vrlo kvalitetne ljude. Za svako to područje mi imamo 7-8 kvalitetnih ljudi koji druge stranke nemaju ni na listama. Ali ono što je najvažnije u ovom programu, to je saniranje postojećeg stanja. Znači, prije svega moramo izvršiti kompletno dubinsko snimanje gradskog proračuna, prihoda i rashoda, vidjeti kako su se ta sredstva proračuna trošili, napravit ćemo kompletnu reviziju i naravno s time upoznati i gradske vijećnike buduće i naše građane, jer to su sredstva proračuna koju plaćaju građani, tvrtke našega grada i moraju se transparentno i na zakoni način koristiti i trošiti. To do sada nije bilo slučaj. Također imamo problem tvrtke Dink koja je osnovala gradska uprava preko industrijskog parka, isto svoje tvrtke. To je poduzeće koje u 2,5 godine promijenilo 3 direktora i svake godine pravi gubitak od 4,5 do 5 milijuna kuna, što moramo naravno zaustaviti. Mi ne želimo da se to poduzeće zatvori. Ono sada zapošljava 80-ak radnika. Želimo izvršiti jednu kvalitetnu pripremu za privatizaciju, naći strateškog partnera za to i da ona krene u nekim zdravim vodama na ekonomskim osnovama. Ovo što je do sad bilo sa kompanijom Savić, gdje je bilo ekskluzivno pravo prodaje na inozemno tržište, a nikakva ulaganja, je dovelo do toga da je tvrtka u problemima sa neisplatom redovite plaće, kašnjenja od 2 plaće itd. To su neke bolne stvari koje u Novoj Gradiški moramo napraviti. I još jedna tvrtka u vlasništvu grada, to je industrijski park. Osnovna zadaća industrijskog parka je dovođenje investicija, nova zapošljavanja i sl. U protekle 4 godine od toga nije se dogodilo ništa. Ono što je u industrijski park, u našu industrijsku zonu koja je na 82 hektara na odličnoj poziciji napravljeno, je napravljeno prije 6-7 godina kad sam bio zamjenik gradonačelnika za gospodarstvo zajedno sa gradonačelnikom Mikšićem. Onda tvrtke koje su ušle od Klaruma, ambalažnog servisa, Croata kravati, da ne nabrajam dalje, su sada i tamo. Znači ima 10 tvrtki koji su izgradile vlastite pogone, ima 5 tvrtki koji su u iznajmljenim prostorima. U protekle 4 godine nije bilo dovođenja stranih ulaganja. Želimo stvoriti ekipu i u industrijskom parku i u nadzornom odboru koja će biti sposobna, ekipu stručnjaka, ne političkih kadrova koji će tamo dobiti svoju apanažu za rad u nadzornom odboru, nego ljude koji će moći dovesti ulagaču u Novu Gradišku. Takve ljude ćemo potražiti
i van Nove Gradiške, isključivo zanimaju nas sposobni, kreativni ljudi, ljudi koji za sebe imaju rezultat. Hrvatska demokratska zajednica ima takve kadrove i koristit ćemo se bez obzira na političku orijentaciju svim ljudima koji mogu, znaju i hoće, koji imaju viziju i doprinijeti razvoju grada Nove Gradiške. Hvala vam, gospodine Bigović, gospodine Grgić. Dakle, evo, govorimo o programima, govorimo o tome da Nova Gradiška stvarno je u lošoj poziciji. Što se tiče gospodarstva? Pa dobro, što se tiče, svi smo u lošoj situaciji što se tiče gospodarstva. To je jedna stvar. Drugo, gospodin Bigović govori šta želim. Šta želi, što želimo. Ja ću govoriti šta radimo i šta realiziramo. Znači, riječ je nama, mi Gradišćani kažemo žila kucavica, južna zaobilaznica od autoceste do industrijskog parka, koji je vrlo korektan park, dosta dobar, na državnoj razini dosta dobro kotira, međutim imaju problem tog nekakvog, ajmo reći, brze komunikacije do njega. Moralo se prolaziti kroz grad, moralo se obavljati nekakve druge stvari i ljudima je to sa strane bilo za nekakve krucijalne greenfield velike investicije dosta problematično. Priča južne zaobilaznice nije moja, nije priča, već to je priča koja traje od 2004. 2005. Čak neki predstavnici druge stranke su 2005. dobili za tu priču, za realizaciju tog projekta i grb grada i tako dalje, mnoge nagrade. Međutim, ja ću vam sad reći, i to su željeli, nepobitno, oni su željeli. Međutim, prije godinu i pol dana ušli smo u veliki projekt oko toga, u stvar realizacije. Znači, uspjeli smo dogovoriti sa Hrvatskim cestama da one u potpunosti financiraju taj projekt. To je osnova. Grad je mogao i 2003. i 2004. i 2005. financirati, ali to je 20,3 milijuna kuna. O tome pričamo. Uspjeli smo prije godinu i pol dana, napravili smo projektnu dokumentaciju, ishodili smo sve dozvole. Prošle godine u 6. mjesecu smo dobili potvrdu glavnog projekta i krenuli smo u postupak eksproprijacije, odnosno izuzimanja zemljišta, što je dugotrajan postupak. Prije nekoliko dana je potpuno završen i 25. znači prije 2 ili 3 dana je izašao natječaj za izgradnju toga. To je gotovo. Znači, natječaj će trajati 15-20 dana. Ako bude sve korektno, ne bude žalbi i tako dalje, mi do ljeta krećemo u tu realizaciju. To je jedna stvar. Znači, mi realiziramo. S druge strane, Panonski zeleni park, ministarstvo ga tretira kao najvažniji regionalni razvojni projekt u Slavoniji i Baranji. Veže se na zaobilaznicu, veže se na industrijski park, govori se o zelenom, odnosno Panonskom zelenom parku u vrijednosti 188 milijuna kuna. Nadam se u skoro vrijeme, vjerojatno možda čak i sljedeći tjedan, dolazi do potpisivanja ugovora za izradu projektne dokumentacije u vrijednosti 7,5 milijuna kuna. Znači, on kreće. Ako krenemo dalje, znači kanalizacija u Kovačevcu, potpisivanje uskoro, isto, ja vjerujem u sljedećih 10 dana. Potpisivanje ugovora sa dodatnih 2,5 milijuna kuna za Kovačevac, znači za kanalizaciju. 2 milijuna kuna uloženih sredstava u vodovod u Ljupinu. Biće gotovo do kraja godine. Magistralni cjevovod u vrijednosti 7,2 milijuna kuna. Magistralni vodovod od Prkosa do Bačica nastavak vrijednosti isto 7,5 milijuna kuna. To su sve projekti kao izgradnja uređaja za obradu vode na Bačici 7,5 milijuna kuna. Izgradnja vodospreme na Bačici isto oko 7 milijuna kuna. Radimo, odobrena su sredstva od 500.000 kuna od Hrvatskih voda za projektnu dokumentaciju rekonstrukcije gradskog vodovoda u vrijednosti oko 20 milijuna kuna. Realizacija ova godina, sljedeća godina i tako dalje. Znači, mi imamo oko 150 milijuna kuna realnih investicija koji počimaju svakodnevno krenuti u grad i što će biti osjetni zamah za gospodarstvo u Novoj Gradiški. To je osnova. To je to. Gospodine Bigović, ako vi budete izabrani za gradonačelnika, ali idu svi ovi projekti? Da? Naravno da idu. Ti projekti smo mi ovdje naglasili u našem izbornom promidžbenom materijalu koji smo prvi iznijeli na vidjelo. Nakon toga su ostale stranke to stavili u svoje letkiće i dijelili po kućama. To su projekti koji su krenuli odavno i sam gospodin Grgić je rekao južna zaobilaznica je projekt koji je krenuo prije 6-7 godina zbog administrativnih i drugih prepreka, otkupa zemljišta, tako dalje, sad zaživio. Naravno da je to projekt koji financiraju Hrvatske ceste u cijelosti, on ide dalje. Projekti odvodnje i vodoopskrbe na području grada će se rješavati etapno. Svi ovi projekti koji su sada u tijeku se nastavljaju. Nije to nešto što se želi zaustaviti. To je apsolutno točno. Također i razne druge infrastrukturne objekte po pitanju izgradnje cesta, kružnih tokova. Objedinit ćemo neka područja kao naselje Mala gdje u cijelosti treba izvršiti infrastrukturu. Pa u naselju Jug imamo 5 ulica neasfaltiranih. Znači, to ćemo objediniti u veće projekte gdje ćemo putem
sredstava Europske unije tražiti pomoć za realizaciju takvih projekata. Naravno, imamo u svom programu i zgradu Zavoda za javno zdravstvo, koja također ide u drugoj polovici ove godine. Isto tender je raspisan, tako da su to stvari koje su do sada odrađene sa nivoa države, sa nivoa županije i to su projekti koje mi apsolutno podržavamo. Grad mora dobiti kvalitetnu pitku vodu, ona mora doći do svakog stanovnika Nove Gradiške i prigradski naselje Ljupine, Kovačevec i tako dalje, o čemu sada govori kolega Grgić. I to je projekti koji su neophodni gradu Novoj Gradiški. Vi se ipak u temelju slažete, jel? Dosta. Meni je drago da se kolega slaže, samo još jednom naglašava. I drago mi je da je prepisao sve te projekte koje smo mi u zadnjih godinu dana realizirali. Ja želim puno više Gradiški, ali ne mogu obećati ako ih ne uspijem realizirati. Mi smo uspjeli realizirati. To je to. Imam jedno pitanje za dvojicu. Možda evo sad vi prvi. Bližimo se ulasku u Europsku uniju 1. srpnja. Koliko je grad Nova Gradiška, odnosno koliko je uprava grada spremna za te novitete? Biće tu puno sredstava. Neki kažu da Republika Hrvatska čak neće moći ni potrošiti koliko nam se priprema. Dakle, koji su to projekti ili koji su to načini kako privući fondove Europske unije u Novu Gradišku? Pa evo kažem vam, kroz taj projekt Panonskog zelenog parka 83, da budemo konkretni, znači 83,18% od 188 milijuna plaćaju upravo ti europski fondovi. To je početak priče i nastavak ide dalje. Znači za svaku moguću pozitivnu situaciju koju ocijenimo, radit ćemo apsolutno sve projekte i programe. To znamo, to smo dokazali ovim projektom jer je, kažem još jednom, deklariran kao najvažniji regionalni razvojni projekt u Slavoniji i Baranji. Je li to dovoljno? Gospodine Bigović, je li u vašem timu ljudi ima dovoljno ljudi koji su spremni prihvatiti izazove europskih fondova? Naravno da ima. Sadašnji industrijski park se svodi na 1-2 čovjeka. Ja ne znam zašto se dogodilo da mladi ljudi odlaze iz te tvrtke i zapošljavaju se u gradu Zagrebu. Kvalitetni mladi ljudi. Mi takve ljude trebamo zadržati u našoj sredini i vratiti. Panonski zeleni industrijski park je projekat koji je prošle godine potpisan ugovor sa Ministarstvom regionalnog razvoja i evropske fondove. Ovaj podatak od 25 milijuna ili 185 milijuna kuna je apsolutno točan. Taj projekt sada treba ići u realizaciju. Do sad grad ga nije podupro sredstvima kako je trebalo. Mi ćemo iza toga snažno stati i taj projekt ide dalje. Ono što još treba i naglasiti, Nova Gradiška je grad koji treba uređaj za pročišćavanje otpadnih voda. To su isto kapitalni objekti koje ćemo rješavati iz sredstava Europske unije. Pa također i regionalno odlagalište otpada Šagulje i Ivik. Ono je ušlo u županijski plan. Također taj projekat, grad za to nema novca. Grad je prezadužen kreditnim sredstvima, kreditnim zaduženjima i onda takve velike kapitalne projekte nema sredstava i to ćemo aplicirati prema sredstvima Europske unije gdje želimo povući 90% financiranja iz europskih fondova, a oni 10% što najčešće u takvim projektima je obaveza grada, to ćemo osigurati. Evo da ugodno iznenadim gospodina Bigovića. Znači što se tiče uređaja za pročišćavanje vode u Prvči, koji je vrijednosti 75 milijuna kuna, trebao je biti 13 milijuna eura, međutim za vrijednost iznad 10 milijuna eura mora biti potpis Brisela. Smanjili smo ga pa ćemo vidjeti na koje načine taj projekt ide. U ovom trenutku je faza ishođenja dozvola. Projekt se realizira u 2014. godini. Znam. Naravno da mi je to poznato. Čini se da Nova Gradiška ima jedan specifičan problem, možda kao i neki drugi gradovi u našoj panonskoj nizini. Mladi ljudi odlaze. Kako to možete spriječiti? Može li se to spriječiti? Evo, sami ste spomenuli da je puno mladih ljudi otišlo iz industrijske zone, iz zone zelenog parka. Može se i mora spriječiti. Naš zadatak je prije svega apsolutni prioritet gospodarstva. Dovođenje investitora, otvaranje radnih mjesta, povlačenje mladih ljudi iz Zagreba, visoko obrazovanih ljudi. Ja im želim dati priliku kao gradonačelnik da se dokažu, pokažu i dati im priliku da ih se stavi na odgovarajuće rukovodeće mjesta. Dati mladim ljudima priliku jer nisu opterećeni politikom, politikanstvom i tako dalje. Ali ključ je gospodarstvo. Moramo otvoriti radna mjesta da bi se oni mogli vratiti. Kao što su šteta odlazili iz naše gradske bolnice, odlazili iz nekih poduzeća gdje su vidjeli da nemaju budućnost, nemaju perspektivu, nažalost su odlazili.
Gospodin Grgić? Ja neću Vi ste zapravo pričati. isto tako mlad čovjek, vi gospodin Bigović niste. Ja neću pričati o tome što treba, ja sam pokazao na svom osobnom primjeru. Znači ja sam radio, bio sam u Zagrebu za 4 godine, vratio sam se, biro, prebacio biro u Novu Gradišku, napravio kuću, sve to skupa i prikazao mladim ljudima što treba. Kao pokazni primjer toga. Evo, i korektno, uspješno pokazujem i te svoje projekte koje radim. Znači, mi najmanje posla radimo gradiški, najviše okolo. I to je smisao. Dobro, gospodine, evo polako se mi bližimo negdje završetku naše emisije. Nadam se da je vrijeme brzo prošlo. Puno smo i saznali o onome što su vam planovi za budućnost. Možda da se polako sad okrenemo evo porukama biračima, što je ono Recite, možete imati još vremena. Evo jedan projekat vezano za mlade ljude. Ne znam što je bio cilj. Otvaranje ljetne pozornice u našem programu. Ali otvaranje ljetne pozornice da, ali na jedan zakonit, legalan način. SDP i gospodin Grgić su otvorili ljetnu pozornicu u petak, dan prije izborne šutnje. Prostor koji je adaptiran, renoviran, bez građevinske dozvole, radi bez potrebnih dozvola za rad, toči se i prodaje se piće, bez ikakvih dozvola. Ja govorim o vjerodostojnosti vlasti i legalitetu, koliko mi poštujemo neke stvari. Nije sad to predizborna kampanja pa ćemo otvoriti ovdje, pa ćemo se pokazati na Strmcu, pa ćemo se pokazati ovdje. Treba nešto raditi studiozno na zakonit način. To je bitno. A ne davati poruku mladima kruha i igara, pa ćemo tako se zabavljati kroz nekakve ljetne pozornice, ali prostor koji ne uređen. Mogu ja da sad ne pričam o tome. Ljetna pozornica, kultno novogradiško mjesto gdje su nastupale sve skupine rockera i tako dalje. Znači ne samo to, i tehničara i sve skupa. Mi smo htjeli, 15 godina se traži da se taj prostor otvori. Ja sam iskoristio nekakav svoj, neću reći autoritet, a povezati nekoliko udruga koje su imali financijska sredstva, povezati dio grada i nekoliko poduzetnika koji su donirali svoje sredstva da na jedan način otvorimo to kultno mjesto, otvorimo taj centar za mlade. Nisam htio, drugi su 15-20 dana koji su radili, takmičili su se ko će napraviti, ko će polijepati više plakata, ko će se provozati autom na razglas. Ja sam odabrao konkretan projekt i napravio i pokazao da se to zaista može. A o dozvolama nećemo. Gospodo, zadnje su nam 2 minute, dakle ovo su minute vaše. Možete reći svojim biračima poruku za izbore 2. lipnja. Izvolite. Pa naravno, evo, u ovoj predizbornoj kampanji smo doista svašta doživljavali. Od medijske cenzure u Novogradiškim novinama nisam dobio mogućnost da objavim intervju koji sam želio platiti. U isto vrijeme te Novogradiške novine, svaki broj 3-4 lista je SDP. Ja ću vam ostaviti kao medijskoj kući svoj intervju, pa vi procijenite što u tome ima nezakonito ili što se tu treba zabraniti i cenzurirati. Mi želimo, ja osobno želim, pokazati našim građanima da se ovim gradom može upravljati na zakonit, transparentan i legalan način. Ja želim mijenjati sliku političara, želim mijenjati pogled na politiku. Da politika nije za vlastite interese, nego za opće dobro. Ja sam to dokazao kroz svoj rad kao gospodarstvenik. Nijedna moja tvrtka nije bila dana u blokadi, nijedan moj zaposlenik nikada nije ne primio plaću. Prema tome ja na sve ono što sam radio u proteklim godinama ponosno hodam ovim našim gradom. Želim da naši građani iziđu na birališta, da iskoriste svoje demokratsko pravo, da biraju čovjeka. Ne moraju gledati stranku ako ne žele, mnogi kaže neću se opredijeliti ni lijevo ni desno, neka biraju čovjeka. Evo moramo posljednju minutu prepustiti. Evo ako da gospodin Bigović priča, mi radimo. Mi radimo na projektima, mi radimo na razvojnim projektima. Napravili smo puno toga u zadnjih 1,5 dana otkad smo u politici, otkad smo vezani za gospodarstvo grada, otkad smo došli u te pore, udigli smo cijelu tu priču. Ovi projekti, to su realni projekti, to su stvarni projekti. O tome pričam. To je bit svega. Ako nam daju mandat, ako nam daju mogućnost da nastavimo dalje s tim, naravno da ćemo raditi. Sve ono svoje iskustvo koje smo imali do sada, a imali smo ga, želimo pretočiti u napredak grada. Ništa više. Ja se nadam da će to naši građani prepoznati. Gospodo, hvala vam lijepo. Evo, naših 30 minuta je isteklo. Bili su ovo kandidati za gradonačelnika Nove Gradiške. Vama, dragi gledatelji koji nas gledate, uvijek poruka izađite na biralište. To je vaše demokratsko pravo. 2. lipnja izaberite gradonačelnika Nove Gradiške. Srdačan pozdrav.